Generalno gledajući, u Vukovaru jučerašnja dramatična sjednica gradskog vijeća koja je građanima donijela nove izbore već je u drugom planu ili barem kratko, barem onoliko koliko je bilo potrebno za snimiti spot za svjetski popularnu pjesmu Happy. Na središnjem gradskom trgu građane su na ples pozvali Infocentar za mlade, Gradska knjižnica Vukovar i Europski dom. Svijetu je poslana još jedna vesela razglednica iz Hrvatske. Topao sunčani dan bio je kao stvoren za snimanje kadrova za spot Happy from Vukovar. Tim činom Vukovarci su barem na kratko zaboravili sve nedaće koje ih svakodnevno prate i odlučili da će danas biti vrlo happy uz taktove istoimene pjesme Pharrella Williamsa. Jeste li happy? Oui. Jesmo. Sretni? Jako, jako. Jeste li vi sretni? Da, naravno da jesam, super. Organizatori ovog događaja prepoznali su priliku da se pridruže ostalim gradovima koji su prenijeli pozitivne poruke iz svoga grada te su tako rasplesali stanovnike Vukovara i osigurali im dobru zabavu, punu plesa i veselja. A posebno zainteresirani bili su najmlađi Vukovarci. Vidim da si ti jako sretan danas. Da. I kako ti je bilo? Meni je bilo prekrasno. Prekrasno ti je bilo? Jesi plesao? Jesam. Jesi? I bilo mi je baš zabavno i volio bi da ovako bude i drugi put. Jeste li sretni danas? Yes. Da! I kako vam je bilo? Super! Fantastično. Plesali ste svi? Da! U gradu heroju, osim rasplesanih građana, naišli smo i na one koji u ovakvim trenucima razmišljaju o teškim političkim temama. Kako na jučerašnjoj sjednici gradskog vijeća nije prihvaćen proračun, izvanredni izbori su neizbježni, na što Vukovarci imaju različita mišljenja. Da li je gradu potrebni prijevremeni izbori? Ne, mislim da ovaj gradonačelnik vodi odlično grad. A to se vidi. Nas više ne briga koji su na vlasti i šta su već. Da jednostavno djeca ta i omladina počnu bolje živjeti za sutra. Mislim da jesu. Mislim da jesu. Posle ovih događaja treba stvarno izaći na izbore i odlučiti. Ne znam. Mislim da da. Da da. Da. Ako ovo ovako sve ide ko što ide, nije dobro. Ali bit će još gore. Izbori? Ja mislim da nisu potrebni. Ne osjećam potrebu za izborima. Ne znam šta bi vam na to rekla. Ne bih se sad u te političke ništa uključivala. Unatoč problemima u kojima se nalazi službena gradska uprava, pozitivna energija uspjela se proširiti, te tako izmamiti osmijeh na lice građanima herojskog grada.